smatrali vi da Andrej Plenković treba snositi odgovornost zbog afere Hotmail? Među ministrima nema više Martine Dalić. Potpredsjednica vlade sedmi je ministar kojeg je Plenković zamijenio od početka mandata. Pala je zbog, kako kaže Plenković, pojedinosti. Koje su iz današnje optike, s obzirom na vrijeme, mogle biti napravljene na obazriviji i transparentni način. S kim će Andrej Plenković idući tjedan izaći pred javnost kao novi ministrom još nije poznato. Ali najizgledniji kandidat je bivši ministar rada i sadašnji ministar energetike Tomislav Ćorić. Hoće li to biti gospodin Ćorić ili neko drugi, to ćemo vidjeti. Ja svakako imam samo pozitivne i dobre riječi i riječi hvale. Nisu mogli obraniti Dalić, pa su se ministri usmjerili na branjenje njezine ostavštine, Lex Agrokora. Kako država jamči radnicima 3 minimalne plaće ako tvrtka ode u stečaj, u slučaju stečaja Agrokora i trošak bi pao na državu. Ukupni efekt proračuna bi bio 2 milijarde kuna, od kojeg bi agencije morale isplatiti preko milijardu kuna i to bi bilo rebalans proračuna. Prema tome, ova vlada je upravo i zakonom o izvanrednoj upravi osigurala da se to ne desi. Isti taj zakon osigurao je skupini odvjetnika, konzultanata i brokera koja se prozvala Borg i koja je u tajnosti radila na pisanju zakona unosne poslove pod izvođače i savjetnika u Agrokoru. Kako je otkrio hrvatski portal Indeks, objavivši mailove bivše potpredsjednice vlade Martine Dalić. Istražiti treba sve i sankcionirati sve ono što je bilo neskladno sa zakonom i poslovnim vladanjem. Stranka Živi zid podnijela je državnom odvjetništvu kaznenu prijavu. Građani očekuju brzo i efikasno podizanje optužnice. Policija radi svoj posao. Na temelju i zahtjeva županijskog državnog odvjetništva i sigurno je da provjerava i analizira sadržaj svih relevantnih dokumenata. MOST traži da se ponovo sastane raspušteno saborsko istražno povjerenstvo za Agrokor. Želimo da se ispita ko je u ovoj priči kroz sve ove godine pomagao Ivici Todoriću, a tko je sada na slomu Agrokora pokušao profitirati. Predsjednik najjače oporbene stranke pokreće inicijativu za nove izbore. Za SDP nema dileme da se Hrvatska nalazi u izvanrednom stanju. Vlada više nema politički legitimitet. Građani su izgubili povjerenje u ovu vladu i institucije Hrvatske države i stoga šaljemo u proceduru zahtjev za raspuštanje Sabora i raspisivanje izbora. Mi koji smo u vladajućoj koaliciji, onima koji kažu izbori sada, bismo zapravo trebali reći pa evo izvolite izbore. Bivši SDP-ov zastupnik Zdravko Ronko tvrdi da najjača oporbena stranka novim izborima želi veliku koaliciju s HDZ-om, pa je podnio ostavku. Nije još odlučio hoće li, kako bi spasio bivšu stranku velike koalicije, podržati Plenkovića kad se bude potvrđivala većina. Gledajući interes SDP-a je pitanje šta je sada kvalitetnije i bolje. Teško mi je. Zbog afere Hotmail bilo je vruće u Plenkovićevoj vladi, ali unatoč tome njegova većina jača dok se oporba rasipa. Nikolina Zavišić, Al Jazeera, Zagreb.